Prošlu godinu Osječani će pamtiti kao godinu bez komaraca, no hoće li tako biti i ove godine, teško je prognozirati. Grad je osigurao u proračunu ove godine 8 milijuna kuna za monitoring i borbu protiv komaraca. Da li će to biti dosta ili ne, to još ne znamo, jer nema toga ko može predvidjeti. Isto kao što je sa vremenskom prognozom, tako i za komarce ne možete predvidjeti. Znači, sve zavisi da li će biti temperature, a to neće biti sigurno, ali od vodostaja. Znači Dunava i Drave ovisi da li će biti plavljenja i toliko će generacija biti koliko bude plavljenja. Svaki gradski prazan poslovni prostor stavljamo u natječaj, istaknuo je Krešimir Bubalo, osječki gradonačelnik, napomenuvši kako su na pojedinim lokacijama čak i smanjili cijenu za 50%, te da gotovo da nema praznih prostora, posebno ne u centru grada. Također pojedine lokale koje se godinama ne mogu iznajmiti, razmišljaju i prodati. Kako imamo koji prazan, tako stavljamo u natječaj. Poslovne prostore, prošle godine više smo imali naplaćenih potraživanja nego što je bilo fakturirano, prema tome naplaćujemo iz prethodnih razdoblja također jedan dio poslovnih prostora, ali jednostavno stvari se mora podvući crta kao i svim segmentima, tako isto i u poslovnim prostorima. Za dječje igralište pak ove godine planira se izdvojiti 700 tisuća kuna, od toga 250 tisuća za nabavku nove opreme. U gradskoj upravi prihvaćeno je izvješće koncesionara o naplati parkiranja u prošloj godini, ali i najavljeno kako vrlo skoro više neće biti parkiranja na trgu kod željezničkog kolodvora, osim za invalide i taksi vozila. A budu li nesavjesnih vozača, probleme će riješiti prometni redari koji napokon kreću s radom. Petak je bio sastanak sa predstavnicima policijske uprave Osječko-baranjske. Dogovorili smo detalje oko početka rada, nabavili smo svu potrebnu opremu i ovih dana će prometni redari šetati gradom, naravno sa upozorenjima i tako dalje, ali već za nekih desetak dana sigurno kreću u onaj svoj konačni posao. Najavljeno je kako se nastavlja projekt uređenja prostora oko vodenih vrata u tvrđi, te su odobreni novci za potporu Taekwondo klubu Osijek za put u Koreju i planinarskom društvu Bršljan za biciklom po Tibetu.